izvanrednu sjednicu Sabora, međutim, vaši kolege iz oporbe iz Domovinskog pokreta kažu, konkretno gospodin Penava kaže da oporba nikad ništa nije promijenila u Saboru i da to nema smisla i da se takve aktivnosti rade samo zato što izbori dolaze. Ne znam da to sasvim slučajno sada kada je u pitanju HEP-a afera ili je tako njegov mišljenje inače, ali što govore? To sigurno nije povezano s činjenicom da je glavni tajnik Domovinskog pokreta poslovni partner šefa PPD-a. Što se tiče takve izjave, podsjetit ću da je upravo gospodin Penava onaj koji je tražio opoziv premijera Plenkovića, znajući kako će ta priča s obzirom na broj oporbenih ruku završiti. A tomu nije bilo dovoljno uzaludno i tada mu to nije bilo gubljenje vremena. Ono što zapravo želim reći je da osobno, a i mnogi drugi zastupnici, nemam srama otići na godišnji odmor i sunčati se na nekoj plaži u situaciji dok nismo otkrili i procesuirali sve one koji su odgovorni za direktnu krađu naših novaca u plinskoj aferi. I kako da mi pogledamo onda u oči građana Republike Hrvatske i kažemo za nas je priča završila, idemo na godišnji odmor, u situaciji dok sve ostaje visjeti u zraku. To je ono što treba pitati Andreja Plenkovića. Meni je osobno neugodno otići na godišnji odmor dok se ova cijela priča ne razriši, a ne samo ova, nego i brojni drugi problemi od pravosuđa pa nadalje koji ostaju neriješeni i opterećuju naše građane i cijelo ljeto. Njihovi problemi na sudovima i dalje dolaze na dnevni red, bez obzira na to što neki misle da bi mi sada trebali biti na plaži. Meni kao saborskoj zastupnici neugodno je zbog takve interpretacije ovog posla.